Здравствуйте, дорогие друзья. Zdravo, dragi prijatelji. Želimo vam dobrodošlicu na ovom značajnom forumu svih ljudi. Čovječanstvo proživljava teška vremena. Trenutno je važno da se ljudi konsoliduju i pokažu svoje najbolje ljudske kvalitete. Upravo sada se odlučuje o sudbini čovječanstva koja zavisi o izboru svakoga od nas. Da, mnogi ljudi sada prolaze kroz veliku tugu. Šteta što faza unutrašnjeg sazrijevanja i svijesti prolazi kroz takve tragične događaje koji se dešavaju širom svijeta i pogoršavaju se iz dana u dan. Zapamtite da svaki dan nedjelovanja u potrošačkom formatu povlači za sobom propuštene prilike i izgubljene živote ljudi. Dok je svaki dan aktivnog informiranja o kreativnom društvu šansa za spašavanje života ljudi i opstanak cijelog čovječanstva. Stoga sada kao nikada ranije izbor, istina i djelovanje svakog čovjeka su izuzetno važni. Željela bih da izrazim ličnu zahvalnost istinskim herojima koji ne napuštaju druge u teškom trenutku i pružaju ruku pomoći iz čistog srca, uprkos svim okolnostima. Ovi ljudi zaslužuju poštovanje. Zahvaljujući njihovim akcijama nastaju događaji koji mijenjaju sudbine milijardi ljudi. Hvala vam puno, prijatelji, na ovome što radite. Došlo je vrijeme da postaneš istinski čovjek. Došlo je vrijeme da se stvore svi uslovi za opstanak cijelokupnog čovječanstva. Здравствуйте, дорогие друзья. Zdravo. Для меня большая честь сегодня быть вместе с вами. Zdravo, dragi prijatelji. Velika mi je čast što sam danas sa vama na ovom forumu. Ovo nije samo forum, prijatelji. Ovo je više od toga. Nije samo da smo se okupili u eteru, vidimo se i čujemo. Ne. To je mnogo više od toga. Danas je zaista značajan dan. Zašto? Jer današnji događaj postavlja temelj za našu budućnost, našu zajedničku budućnost. I upravo sada, svako od vas koji razumije hitnost današnjeg dana, koji razumije sve probleme sa kojim se suočavamo, mi kao čovječanstvo, svi vi, svi koji shvatate koliko je sve ozbiljno i koji činite sve što je moguće, sve što zavisi samo od nas da sačuvamo sutra, čak i za one koji ne žele da čuju za nas, koje klima ne zanima, koje, iskreno govoreći, nije briga što ljudi negdje umiru, jer je u njegovoj kući mirno. Dakle, prijatelji, danas se borite čak i za njih. Čak i njima, onima koji ne žele da čuju o problemima koji već postoje i koji će postojati sutra. Vi, prijatelji, pokušavate da prenesete poruku i njima, onima koji nas ne čuju i ne žele da nas čuju. Oni koji nas, iskreno govoreći, ne vole mnogo, zato što im remetimo živote, sprečavamo ih da žive dobro, remetimo njihov mir. Oni vole da ostanu u iluziji svoje svijesti. Ali vi, prijatelji, budite ih i govorite im šta ih čeka. I govorite im o prilici, jedinstvenoj prilici da se izgradi kreativno društvo koje može spasiti cijelo čovječanstvo. Zapravo, ovo je jedini format i jedina šansa za cijelo čovječanstvo. Čuo sam
Šta je Leslie rekao? I rekao je kako treba. Njegove riječi trebaju svima doprijeti do ušiju. Da svi shvate da će nas ili uništiti par tiranina u nuklearnoj eksploziji ili će nas uništiti klima. Da budem iskren, bio bih razočaran da bude ovako ili onako, ali sa istim završetkom. To nije u redu. Naš cilj i zadatak je da dokažemo da smo ljudi. Naš cilj i zadatak je dokazati da smo civilizacija. Da zaustavimo prljavštinu koju imamo. Da prestanemo da ubijamo ljude. Vratimo pravdu ovom svijetu i vratimo vrijednost života čovjeka. To je naš zadatak. To je zadatak zbog kojeg smo sada tu i borimo se. Hvala vam. Hvala vam, prijatelji, iskreno i od srca. Razumijem da je teško. Razumijem da ne žele da čuju. Razumijem da ne žele da vide. Razumijem otpor koji dolazi od onih koje ometamo. Ometamo ih u tome da nas kradu. Ometamo ih da nas ubiju. Ometamo ih da žive udobno, ali razumijemo da se borimo i za njihove živote i za njihove potomke, a ne samo za svoje. I u tome, prijatelji, vaša je velika zasluga. I to je vrijednost cjelokupnog kreativnog društva. Vrijednost je da djelujemo za ljude, a ne samo za nas, da se borimo za cijelo čovječanstvo i da govorimo istinu onakvu kakva jeste, čak i kad je oni ne žele čuti. Da, voljeli bismo da nas čuju, ali dobro smo svjesni, prijatelji, da je istina posljednje što ljudi žele da čuju. Ovo je zaista tako. Međutim, naš cilj i zadatak je osigurati da ovaj svijet opstane. Promijenit će se, već se promijenio, ali ne na bolje. Klima bijesni, uzima maha i mi to znamo. Ali još uvijek možemo mnogo da uradimo. Možemo sačuvati ovu planetu, možemo sačuvati svoj dom, možemo spasiti jedni druge. To je ono što je najviše važno, jedni drugi. Prijatelji, možemo spasiti ne samo jedni druge, već i naše potomke, naše čovječanstvo. I ne samo kao što je čovječanstvo sada, već kao jedna civilizacija. U ljubavi, u poštovanju i prema principima koje želimo primijeniti na sebe. Zar nije tako? Nije lako. Ne, nije lako, prijatelji. Ali ako to želimo, bit će kako želimo. Hvala vam, prijatelji. Hvala vam što ste ovdje. Veliko i iskreno hvala.